Bezuvjetna ljubav znači ja tebe volim i poštujem i prihvaćam tako kakav jesi bez obzira šta ti napravio. Šta ne znači da ću ja s tobom ostati ako ti mene počneš ugrožavati. Kao ti počneš ulaziti u moju realnost i mene ometat u tome, sorry, tu povlačim crtu. I dalje ću te voliti i poštovati, ali mi nismo energetski kompatibilni. Koliko imate ljudi koje volite, poštujete, prijateljstva, ne biste s njima ni živjeli ni cimerovali? Ok. Energetski smo se razišli. Možda smo pre 40 godina bili na iste frekvenciji i više nismo. To je sve. To je bezuvjetna ljubav. Bezuvjetna ljubav znači da tvoja sreća ne ovisi o vanjskim okolnostima. To je jasna spoznaja da ti možeš biti sretna, ekstatično sretna u paketu sa dubokim duševnim mirom, neovisno o tome šta se događa vani. Jer vanjske okolnosti ne definiraju tvoju sreću. To je samo iluzija. Kad se riješiš prijanjanja, odnosno kad shvatiš da taj ko ti radi patnju zapravo nisu akcije tvog supruga, nego tvoj mentalni proces da on to ne bi trebao raditi. On bi trebao biti nešto drugo i on ne bi trebao biti ovo što je. To radi patnju. A ne ono što on radi. Ako, da samo čisto za vježbu. Jedan dan se ulovi i šalji mu bezuvjetnu ljubav. Baš je divno što se on bavi svojom strašću. To je tako lijepo. I probudit će se fontana bezuvjetne ljubavi. Imaš je u neograničenim količinama. Ko sunce. Sunce sija neovisno o tome je li dan ili noć. Samo ga mi ne vidimo jer se zemlja okrene. Sunce sija neovisno o tome je li oblačno ili nije. Samo kad su oblaci onda mi ne vidimo sunce. A sunce uvijek tamo. I nema prednju i stražnju stranu. Cijelo je dobro. Dakle, nećima, ako želiš imati puno sunca u svom životu, samo treba paziti da nema oblaka, a oblake radiš sam. Oblake radiš sam svojim otporima, svojim prijanjanjem i svojim odbijanjem. Pogledaj to, znači nije izvor patnje u tome što on radi, nego u tome što ti misliš da on to ne bi trebao raditi. Ili misliš da bi on trebao raditi nešto drugo. Dakle, ta bezuvjetna ljubav o kojoj stalno pričamo, to je ljubav kao stanje, ne ljubav kao činidba. To nije grlice i ljubice. To je potpuno prihvaćanje i potpuno shvaćanje da apsolutno svako ima svoju vrijednost i to ne neku malu, nego beskonačnu vrijednost. I da služi tu kao tvoj učitelj. Baš ti ljudi koji nam rade najviše patnje su tu da reflektiraju naše nedostatke. On je sinhronicitet. On je tu, ti si ga privukla u svoj život na neki način, da bi te upozorio na nešto što sama sa sobom moraš riješiti. Nema veze mlada luda. Ne, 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 ne,